Na društvo i politiku mora se djelovati, braćo, religiozno i islamski. Vjeronauk treba biti temelj tog povratka, jer njegovim posredstvom treba stvoriti vjernika na utjeličeno uvjerenjima. Mnoga djeca i danas zapravo pate od utjecaja pogrešnog odgoja svojih roditelja. Moguća je preobrazba i kroz islamsko tzv. Razumijevanje nacionalne povijesti. Nacionalnost muslimana kojoj stoljećima pripadamo ponekada zna biti u podređenom položaju, kao što recimo kod nas Bošnjaka, gdje je vjersko potisno nacionalno, pa znamo dok smo tu dogurali. Narodi se vraćaju na stvari u dekretima. To je 1000 godina dug proces na koga djeluju razne sile, znane i neznane, duhovne i materijalne i svake druge. Nastanak jednog naroda sličan je nastanak rijeke. Milijarde kapljica vode probijaju se kroz zemlju, ruše pred sobom ili zaobilaze prepreke, slijevaju se u potoke, a potoci brzake, brzake, rijeke, ujedinjuju se u rijeke i tako čine veliku rijeku. Kao i na rijeke i na nacionalno oblikovanje svih naroda utječu geografske i klimatske sile koje možemo pratiti stoljećima i znamo da je sadašnje zbir svega prošloga u nama. Mi muslimani različitog nacionalnog etičkog porijekla moramo odgovoriti na neka važna pitanja našega života, kao što su tko smo i odakle smo došli, kakvi smo bili prije, što nas je učinilo ovakvim kakvi smo danas jesmo, što smo primili od drugih, a što smo drugima dali, kakva je bila uloga pojedinaca u stvaranju naroda, naših, što nas je održalo da u stoljetnoj životnoj utakmici sačuvamo svoj identitet. Ova i druga pitanja otkrivaju nam stare staze koje nas uvodile desetine generacija naših predaka. Na njima možemo odrediti sadašnji plan i planirati buduće puteve, jer snaga koja nas je tada pradavna vremena pokrenula još i danas živi u nama, samo je treba probuditi. Kada su u pitanju, draga braćo, predvodnici islamske zajednice, islamske vjere, trebamo pomno iščitavati koranske poruke o dobrim i lošim pastirima, grijesima sjedi brada, bijeli čalje, o pismoznancima koji su pogrešno tumačili Božju riječ, jer koranske odredbe osobito se odnose na nas predvodnike vjere. Struktura islamske zajednice boli od činjenice da nas je puno vijeni, neuklonjivi i nezamjenjivi. Priznajmo da ne treba biti cilj uklanjanje ljudi, ali vijeni i privilegirani nikada ne ostvaruju svoje ciljeve, odnosno ciljeve zajednice. Treba znati da su se vremena promijenila kada je u pitanju autoritet čelnih ljudi u islamskoj zajednici. Autoritet se ne stječe po kompetentnosti niti po funkciji, nego po osvjedočenom životu vjeru. Vrijeme u kome živimo uglavnom nas preteče na svim poljima života. Pozivci smo da uvijek trčimo za njim i u pravilu da nikada ne susrećemo. Nismo se ni okrenuli oko sebe, a već su nas zaokupile razne sekte, religijski pokreti, različite ovisnosti. Predstavnici novih religijskih pokreta govore o idejama koje zavode ljude, čine se da ćemo i mi se jednog dana probuditi u sasvim novu religiju. Dolaze misionari sa istoka i kradu ovce ne samo nama muslimanima, već i kršćanima i svima drugima. Oni promiču religiju koja se bavi unutarnjim životom, a ne formulama učenja i propisima preduslovlja. Predstavnici ovih pokreta govore da je ateizam na izdisaju, ali i velike religije isto tako može. Uključuju kažu naša islamska. Dolazi period s
sveopće religije, ali religije bez Boga. Prema izjavama samih kršćanskih sveštenja u posljednjih 20 godina osnovano je preko 2000 kršćanskih sekti. Južna Amerika svakodnevno otpadne od kršćanstva oko 5 do 8 tisuća kršćana. U islamskom svijetu dva vjerska pokreta, dvije sekte, Behaji i Ahmedije, već broje milijune sljedbenika. Godišnje se u islamskom svijetu pojavi stotinjak lažnih proroka, poslanika, koji pokušavaju uspostaviti novu religiju. Morao sam da se upitati šta se to događa u islamskom svijetu. Kao i danas, čujete brat brata ubija i uzviđuje tekbir. Veliki je problem, isto također postmoderna, postmoderna, bez pogleda svijet suvremeni. Sve do sadašnje vrijednosti u tom pokretu bivaju drugačije i dosta starije muslimana. Standardno muslimana kažu da je to svetogrđe, jer se tu postavljaju otvorna pitanja. Uglavnom mladi pripadaju tom pokretu. Jedna od najvažnijih zadaća, draga braće, je islamizacija muslimana, a ona u njoj, to je islamizacija obrazovanja na prvom mjestu. Ako želimo istinsku duhovnu obnovu, onda ona nužno počinje u odgoju i vjeronauku. U maliskim i imamskim krugovima postoji velika doza nesnaživosti kojim putem krenuti i kamo usmjeriti snage u religijskom obrazovanju. Stoga se neki vrlo brzo umore i bacuju dalje u obnovu. Zbog te njihove nesnaživosti često naši vjernici zauzeti nebitnim pitanjima, odlaze u vjeru. Temeljna je zadaća vjeronauka da vjeroučenici odgovore na izazov, a ne to što nam se danas događa, da se brzo zasite vjeronauka i odmah ga ostave. Druga važna zadaća koja nam mora stajati u vjeronaučnom radu jeste navještanje istine islama i kuranskih odredbi kao vječite Božije istine. Ovaj zadaća zahtjevna i nije moguće sveobuhvatno razložiti, pogotovo jer je ona zapravo zahtjev novog doba. Kod problema suvremene islamizacije muslimana, ova hudba nije prva i će biti posljednja. Ona je samo jedna u nizu napora da odgovorimo na te izazove. U traktiranju ovoga pitanja moramo poći od činjenice da u današnjem društvu da današnje društvo je informatičko, da se pred našim očima događa informatička revolucija. Ta činjenica nameće islamizaciji posebnu zadaću u odnosu na društvo, odnosno javnost. Islamska zajednica je svjesna svoga poslanja, što bi trebalo biti i svjesna koliko važnost imaju čudesne izvore tehnike, koji tako brzo prenosi informacije od jednog, koji utječu na formiranje mišljenja, ali i na duhovnost ljudi. Svjesni smo da se moramo služiti tim sredstvima, jer inače u našem neugodnom položaju zaostali bi, kao što često puta zaostajemo u svemu. Zato nam je raditi na tomu, činiti i moliti Svevišnjega da nas upravi, koji danas usmjeri na pravi put.